Isus i Marija i dobar dan svima. Zahvaljujem se u ime organizatora i svih onih kojima je Hrvatska i skupina Feniks na srcu na vašem odazivu u ovolikom broju, koji ste ostavili sve danas svoje radne i obiteljske obaveze i došli odati poštovanje pripadnicima skupine Feniks. Komemoraciju ćemo početi polaganjem vijenaca i svijeća. Svijeće nećemo odpaliti zbog visoke opasnosti od požara. Nakon toga slijedi molitva i blagoslov, a iza toga još par neformalnih riječi i put, kako nas je svećenik uputio, prema Crivcu gdje je župna kuća i gdje će biti domjenak. Počimamo sa polaganjem vijenaca. Frane Baković. Pozivam predstavnike obitelji Pešić, Ljubac, Bakula da polože vijence. Hidra Republike Hrvatske Damir Mirko Jure Milas. Hidra Hrvatske Republike Bosne, gospodin Čorlovka i Nikolić. Molim ostale koji imaju svijeće i, deveta bojna kosa Rafael Vitez Boga. Molim sve ostale koji imaju svijeće da polože svijeće. Hvala. Ne palite svijeće. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Ja sam uskrsnuo. Ti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja,
kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdan daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Gospodine, usliši molitvu moju. Gospodin s vama, pomolimo se. Preporučujemo ti svemogući Bože, duše naše braće za koje smo žrtvu tvog jedinorođenca prikazali. Da umrijevši svijetu tebi žive, a grijehe što su ih po ljudskoj slabosti počinili, ti oprosti premilostivom svojom dobrotom po Kristu Gospodinu našemu. Pokoj vječni daruj im, Gospodine. I svjetlo svječna svjetla njima. Duše njihove i duše svih vjernih mrtvih, po milosrđu Božjem počivale u miru. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Poštovani prijatelji, zamoljen sam od organizatora obratiti se sa par riječi, ali cijenim nakon propovjedi Fračire da nema se više šta dodati i ne znam uopće ko može šta reći i pred žrtvom Feniksovaca. Jer mislim da je jedini svećenik tu najpozvaniji i onaj koji ima najveći mandat o tome govoriti, svi mi ostali smo tu sporedni. Zahvaljujem još jedan put svima vama koji ste se žrtvovali doći. Dosta me ljudi pitalo da nas ne vide jednoga prijatelja koji je uvijek u vrhu organizacije, komemoracija i tako dalje, Marinko Zvijezda Sosa, časnik Hrvatske vojske i HVO-a. On je ovaj tjedan na pretragama bio u Zagrebu pa nije mogao doći, ali je puno uradio da se i za ovu komemoraciju danas. I Bogu hvala da je u redu sa svim nalazima, iako je njegov život bio visio po koncu više puta. Osobito pozdravljam ovdje također prijatelje koji su potegli iz Istre doći uveličati ovu komemoraciju i vjerojatno bi mogao za svakog od vas neku priču posebno ispričati, a posebno mi je čast spomenuti ovdje Franju Puljića, Pulju, koji je malo prije stigao sa puta Svetom Jakovu, prepješači 800 km, došao je u Trmbusa i Ogorje bez jednoga žulja. Evo, pa pozdravimo sve, i našeg Zvijezdu i Pulju, Kosovce, Denka Marinčića iz Australije, i sigurno ću preskočiti puno vas, ali tako je, nek se niko ne nađe povrijeđen. Što reći za Feniks skupinu, kažem, teško je tu naći riječi, jedina riječ ljubav koju nam velečasni reče u propovjedi može puno toga objasniti. Oni nisu došli ubijati, došli su podići ustanak. Da je bila namjera ubijati, sigurno bi bile stotine žrtava, ne desetak ili deseci. Zašto u tom trenutku? Pa kad se vidi stanje hrvatskog naroda i danas i za vrijeme te nesretne Jugoslavije, posljedice koje danas još naš narod osjeća, da smo pred Prvi svjetski rat Hrvatska imala gotovo isti broj stanovnika kao i danas, 3,5 milijuna stanovnika. Cijeli svijet je 8 puta se povećao. Narod nama s kojim smo živjeli, Srbi, se isto 8 puta povećao. Nerado spominjem jedino u ovom kontekstu, bez ikakve mržnje ili čega, ali puno to govori da smo mi ostali na istome od Prvoga svjetskog rata do danas. Jedan podatak nad kojim se svakako moramo zamisliti, u svjetlu kojega se može donekle razumjeti motiv i odlučnost skupine Feniks HRB-a. Drugo je ono o čemu svakako moramo se zamisliti nakon ovakve komemoracije, nakon susreta sa svetim mjestom pogibije naše braće, stanje u kojem jesmo i kamo idemo, da
i najveća boljka našeg naroda, ta demografska situacija, da ako bi danas htjeli ostati na ovom broju koji je skroman stanovnika, da bi svaka buduća majka trebala roditi 4 djece. Pitamo se je li to više moguće i kako. Sa ovim nekim osnovnim mislima želio bi da odemo našim domovima i širimo ta pozitivna razmišljanja. Osim njih 19 koji su položili svoje živote ulaskom i borbom u tadašnjoj Jugoslaviji, potrebito je spomenuti neko nepoznato ime koje je bilo žrtva same akcije. To su Ante Miličević iz Gornjih Radišića Ljubuški, ubijen od Hercegovačke UDBE, Nikola Raspudić iz Dobrog sela Čitluk, ubijen od Hercegovačke UDBE, Stjepan Crnogorac iz Sovića Grude, ubijen od Slovenske UDBE. Imali smo čast da je nedavno njemu i pokojnom Prliću podignut spomenik u rodnim Grudama, tako da manje više sva mjesta su obilježena, a radi se još o nekim situacijama gdje su prolazili Feniksovci ili bili ranjavani, da se postave obilježje. Pored Stjepana Crnogorca, koji je jedna osobita priča o kojoj je napisana i izvrsna knjiga od slovenskog autora. To je čovjek koji je bio lumen i koji je trebao organizirati novu grupu iza Feniksa, ali je uhićen bio, kidnapiran u Austriji od slovenske UDBE i ubijen u Sloveniji. Na način obitelji, nasljednici, pripadnici obitelji, onih stradalih u akciji Feniks 72, želim vam izraziti najbolje svoju dobrodošlicu i zahvaliti što održavate živu sjećanje na taj nemili događaj od prije 53 godine. Evo kad je pokojni Papa Sveti Ivan Pavao II ušao u Splitsku prvostolnicu katedralu Svetog Duje, između ostalog je rekao: ovdje povijest ne šuti. Ne smijemo dozvoliti i moramo učiti one što iza nas dolaze da povijest zašuti, da se zaboravi, i zato vam od srca hvala. Pred neko vrijeme, 10, 20, 15 dana, nije bitno, vozeći se u auto, slušao sam najprije najavu, a onda sam i poslušao jednu dokumentarnu reportažu, ajmo tako nazvati radijsku, naslova tek mrtva, a lijepo pjevala. I kad sam čuo tu najavu, malo me je zaintrigirala, mislio sam se o čemu će se raditi, a onda zapravo reportaža bila o jednoj radionici drvenih instrumenata, konkretno violina. I onda kad se dobije rješenje, vidi se koliko je bilo jednostavno. Ta violina morala je biti savršeno i zdravo drvo. Ta violina morala je biti nešto jako lijepo u prirodi za vidjeti, ali da bi zapjevala, da bi donijela onaj blagoslov duše kojeg svi poznajemo, morala je umrijeti. Morala se zato pogledati, moralo ju se zasjeći, uništiti i od onoga početnog, što je bio tek šum i neka ljepota, nastaje ljepota, usuđujem se reći, za vječnost. Zbog čega započinje ovo današnje razmišljanje tim riječima, uspomenom na tu radijsku emisiju? Evo vjerujem da je svima jasno. Evo i ovi za koje danas molimo, kojima zahvaljujemo, molimo drago Boga da im oprosti sve grijeha koji je još na njima ostao, molimo za obraćanje progonitelja, i oni su u svojoj mladosti, u svojoj umini, u svojoj najljepšosti, da se tako izrazim, morali biti sasjećeni, morali biti žrtva, morali biti uništeni, da bi njihova pjesma ostala trajna i da bi ostala za vječnost. I tek mrtvi, reći ćemo, lijepo pjevaju. Tek mrtvi daše ono sjeme
iz kojeg će izniknuti mogućnost da ih se danas spominjemo i da ih se danas sjećamo. Rekli bismo možda iz današnje naše perspektive, iz perspektive gdje možemo, a mnogi će se, ja vjerujem, s vama složiti, govoriti i više nego što smijemo i što je potrebno, rekli bismo možda luda je bila njihova žrtva, gdje su se zavijetali, gdje su to i što su htjeli postići. No, ljubav ne pozna pravila, to znamo, a ljubav prema svome, ljubav prema Bogu, ljubav prema Bogu, ljubav prema domovini, ono je što ih je gonilo. Ima li većega od toga? Jer veće ljubavi nitko nema od ove, reći će sam Isus, nego život dati za prijatelje svoje. Evo ovdje u crkvi, upravo kroz tu prizmu nekih sudaca, a i možda naše loše primisli, evo ovdje nalazimo oltar svetoga Ante, sveca svega svijeta. Poglavito slavlje u našem narodu, ja ne vjerujem da postoji više oltara, kapelica, crkava, slika od svetoga Ante. Usuđujem se reći da je čak i Gospu nadmašio. I taj svetac cijelog svijeta, pogledamo li njegovu perspektivu, želio je postati mučenikom. Zašto? Meni se hoće biti mučenikom. Želio je otići propovijedati tamo gdje je znao da će ga ubiti i gdje neće imati nekog uspjeha. Neće obratiti sultana, neće promijeniti tijek ljudske povijesti. Ali što hoće? Ostavit će sjeme. I slavimo njega, a s druge strane dozvolit ćemo ili ćemo možda i sami osuditi one koji su htjeli posijati sjeme koje ja i ti danas imamo mogućnost brati, ali brati u žrtvi. Ne čekati gotov proizvod, nego biti oni koji će žetiti, a i žetva je žetva. I žetva iziskuje snoja, i žetva iziskuje truda, a prije svega poštovanja. Poštovanja prema onome što su nam ostavili i što iza njih baštini. Brate i sestro, Isus se predstavlja kao Bog ljubavi. Isus se predstavlja kao Bog oprosta. I Isus kaže, nijedno dobro djelo neće ostati nezapamćeno. Isus poziva mene i tebe da opraštamo jedni drugima i da opraštamo i molimo za svoje progonitelje. Nemojmo nasjedati na đavolske zamke gdje od mene i od tebe začas isprovociraju psovku, prokletstvo, odbacivanje. Što ne čini drugačije onda? Ne nasjedajmo na to. Evo, naša preminula braća za koje danas molimo, pa pogledajmo, jesu li kome u toj svojoj mjeseci nešto dana akciji učinjeli ikakvo zlo? Jesu ludili opljačkali jednog seljaka, jednu kuću gdje su bili smješteni, gdje su tražili pomoć? Ne. Što više imamo ono svjedočanstvo kad su nažalost prvi morali posegnuti za oružje i ubiti tog nesretnog milicajca koji je poslan na njih da mole za pokoj njegove duše. Nemojmo nasjedati na ružne provokacije, molimo za progonitelje. Ali ne dajmo im za pravo. Ma pustimo, plivnimo glavom, možebovcima i svima ostalima. Psi laju, karavane prolaze. Nemojmo im odgovarati mržnjom. Mržnja nije svojstvena Hrvatu i Kršćaninu. Hrvatu i Kršćaninu svojstvena je ljubav prema svome. Na to nemaju odgovora. Na to nemaju postavke. I to je ono što ih uništava. Ne da ih uništi kao osobe, nego da ih uništi njihove ideje. I ljubav prema svome domu, ljubav prema Bogu i domovini je ono što je ovaj narod očuvalo. Ne mržnja, ni prema Mlečanima, ni Austro-Ugarima, ni Turcima, ni Srbima, nego ljubav prema svome je ono što je održalo i našu pokojnu braću. I evo, na temelju njihove žrtve, svjedočanstvom njihovim života, budimo oni koji svoje ljubimo, a ljubav žrtvu ne poznaje, žrtva je sastavni dio ljubavi. Budimo oni
stvarno Bog i svijet počevši od nas. Pa evo, brati i sestre, neka nam njihova žrtva izmoli, neka nas zadovoljno nebeske majke prati, a Bog u našim nastojanjima blagoslovi. A njima, ukoliko im je ostala ikakva krivnja, neka je izbriše i neka ih primi u svjetlost lica svoga